Ja se zovem Sabaheta Šivšić, dolazim iz Pazača kod Hadžića i imala sam prošle godine koronu u julu mjesecu kojom sam izgubila čulo, mirisa i okusa. Na prvom tretmanu kod gospodina Omerovića sam se osjećala bolje i poslala sam mu poruku, on je mene kontaktirao i ponovio još jedan tretman, ja sam povratila čulo, mirisa i okusa. Znači, čulo, mirisa i okusa nekoliko mjeseca nisam imala. Ja njegov grupni tretman, ja sam prisutna i ja osjećam se jako bolje. U toku sinoćnjeg tretmana jako sam imala grčeve u stomaku i ispod koljena su me vene bolile i vjerujte da mi je sve to sinoć prestalo. Ja sam danas super i želim da se zahvalim puno gospodinu Omeroviću, a i svima preporučujem, ko ne vjeruje, nek se uvjeri, nek proba, ništa ga ne košta. Hvala vam, prijatno.